rata u Ukrajini, svi ste i vi novinari postavili njima pitanja što je sa hrvatskom vojskom, što će, sve je palo u zaborav, evo nakon mjesec dana, imamo samo svađu njih dvojice. Kad je pao dron u Zagreb, svi su bili na nogama, govorilo se što je s našom protuzračnom obranom, što je s ovim, više to niko ne postavlja pitanje. Ko nam garantira da neće doletiti nešto drugo za 3 mjeseca, za 6 mjeseci, a s takvom komunikacijom predsjednika države koji je vrhovni zapovjednik i ministra Banožića i gospodina Plenkovića kao predsjednika hrvatske vlade, recite mi vi, jel vi mislite da se nešto poboljša u hrvatskoj vojsci s takvim načinom i s takvom komunikacijom? Ja mislim da neće. I to je nedopustivo, to je degradacija i hrvatske vojske, a to više nije stvar samo hrvatske vojske, to je sigurnost sviju građana Republike Hrvatske. Još jedno pitanje, sutra je obljetnica Jasenovca, opet više kolona. Kako komentirate to da... Pa komentirat ću u svoje... Kolona ide u različite polosti, ovo ću govoriti u svoje osobno ime. Ja u Jasenovcu nisam nikad bio, niti ću biti. Ja sam se srpske klaži na svojim leđima naslušao od da smo pekli djecu u Vukovaru, imate sve te članke, se mogu naći, da smo radili zločine, da smo od dječjih prstiju pravili ogrlice, sve je bila notorna laž. U Jasenovcu, a to vam govorim u Demokratskoj Republici Hrvatskoj, ovih 30 godina, što su oni nametnuli? Nametnuli su da smo mi radili zločine, a zapravo su to radili zločin oni. Ja im ne vjerujem ništa. Miloradu Pupovcu, Pravoslavnoj crkvi i svim ostalima koji rade mitove od Jasenovca, ja im ne vjerujem ništa. A dobro, to je ipak ustaški logor, to poričem. Ne poričem ja nikakav logor. Ja poričem njihovu propagandu u 50 godina Jugoslavije, gdje su stvorili da svako se crveni kad ga pita za Jasenovac. Ja sam ne crveni. Kad povjesničari donesu koliko je ljudi ubijeno u Jasenovcu, vrlo rado ću doći u Jasenovac i pokloni se svakoj, da je jedna žrtva u tom logoru ubijena je velika. Ja sam gledao... Sigurno je više od jedna, daleko više. Ne znam na koliko je to daleko. Daleko je i njihovih milion, pa 800 tisuća, pa 500 tisuća. I to je daleko, ali daleko od istine. Prema tome, apsolutno me ne zanima i taj njihov cirkus svake godine po 3 kolone, 5 kolona, 10 kolona se klanja Miloradu do Pupovcu i pravoslavne crkve meni ne pada na pamet. Ja to neću. I nekako to je nam zvuk većinu u pomilovanju preko